Dobar vam dan. Želim Boži blagoslov i njegovu milost svim učenicima, proučavateljima Božje istine. U ovom video serijalu tragat ćemo za odgovorima o osnovama Božje istine. Razumijevat ćemo dakle neke osnovne ideje o tome tko je Bog i gdje smo mi, ljudi, u odnosu prema njemu. I počet ćemo sa razumijevanjem Biblije. Zašto? Usput, zašto je vrlo vrijedna riječ i uvijek je trebamo postavljati, sebi i drugima, kad želimo razumjeti pravu bit stvari. U pravom razumijevanju Boga ne smiju postojati dogme, zabrane, nedodirljive ideje i pitanja koja se ne smiju postavljati. Postoje apsolutno i neporecive istine, ali one su tu da ih razumijemo, da ih razumijevamo kroz proces učenja. A ne da ih bez pitanja vjerujemo u njih, da moramo vjerovati i prije nego što ih shvatimo. Bog nas je stvorio kao razumna bića. Podario nam je naš intelekt, sposobnost promišljanja, našu pronicljivost i mudrost. Kad nam Biblija kaže kako je Bog stvorio čovjeka na sliku Božju, to ne znači kako Bog ima oči, glavu i ruke poput nas. Bog je duh. I on nema tijelo. Bog je jedinstveni, nije od dijelova, poput nas. Naš razum, a ne naše ruke i noge, su ono što nas razlikuje od ostalih stvorenja. Naš razum je dar od Boga. I po tom razumu smo pomalo nalik na Boga. Zato trebamo taj dar, dar uma, koristiti bez straha i uvijek se pitati zašto, kada, koliko. I prije svega, tko, kakav je Bog? Ali, dakle, zašto počinjemo s Biblijom? Vjerujemo, ne na osnovu našeg mišljenja, već na osnovu Božje riječi, kako je Biblija pismeno otkrivenje Boga čovjeku. Ljudsko mišljenje je podložno promjenama. Danas mislimo ovako, sutra mislimo onako, danas nam se sviđa jedno, sutra se predomislimo. Kako bismo mogli na osnovu našeg promjenjivog mišljenja razumjeti vječnog i nepromjenjivog Boga? I kako razgovaramo s Bogom? Kako komuniciramo s njime? Mi mu govorimo u molitvama, obraćamo mu se u mislima, u meditacijama i on čuje naše riječi i naše misli, zato što je sveznajući i sveprisutan Bog. Ali kako možemo čuti njegove riječi? Kako možemo mi saznati njegovu volju, razumjeti kakav je on i što hoće za nas, koja je njegova volja? Hoćemo li se oslanjati na naše ili nečije, ja mislim kako Bog ovo ili ono? Ja mislim, ja znam, ja sam sanjao, razumio sam kako grmljavina u tom trenutku mi očitava Božju volju, on je bio ljut. Kako njegov blag vjetrić pokazuje da je zadovoljan s onime što činimo. Ili ćemo poklanjati svoju vjeru nekim ljudima koji tvrde da se Bog njima očituje na neke mistične, nama nedostupne načine. Ukoliko takvi ljudi ne govore istinu, ukoliko žele manipulirati s nama, moći će nas vodati kako žele. Otkud znamo kako su oni uistinu od Boga? S druge strane, imamo Bibliju. Sveobuhvatnu, trajnu i na kraju krajeva najbrojniju knjigu na svijetu. Ako je slijedimo, ne slijedimo ni jednog čovjeka. Nitko pomoću Biblije, ako je stvarno čitamo, razumijemo i primjenjujemo, baš onako kako ona govori. Dakle, nitko ne može pomoću Biblije staviti sebe iznad nas. Jer Biblija kaže kako smo svi mi jednaki u Božjim očima. Nema većih i manjih ljudi. Svi smo samo Božje sluge. Drugi razlog zašto počinjemo s Biblijom, sva razumijevanja svijeta, Boga, nas samih, ljudskih odnosa, svega dakle. Dakle, sve jest taj što ćemo svako naše pojedino učenje temeljiti na tom nezavisnom izvoru. Dakle, ne samo što ćemo svako učenje zasnivati na Božoj riječi, već i sada, kada počinjemo ovaj serijal učenja, sa razumijevanjem same Božje riječi. Razumijete? Kasnije ćemo proučavati, na primjer, čovjeka, anđel, duha svetoga,
sve stvari koje su vezane uz Boga, ali ne na osnovu ljudskog mišljenja, već na osnovu Božje riječi. I zato trebamo prvo razumjeti što jest Božja riječ, što nam govori, kako je trebamo čitati, kako tumačiti, kako primjenjivati. Dakle, ovo neće biti moje učenje. Moje poučavanje vas, ne u smislu da ću vam ja govoriti, ovo je tako i tako, tvrdim, ja. I sa pozicije nekakvog ljudskog autoriteta vas uvjeravati kako su stvari ovakve ili onake. Neće biti nikakvog ja vam kažem, ali će biti mnogo Bog nam kaže. I te Božje odredbe, upute, zapovjedi se odnose na svakoga od nas. I nema ni jednog povlaštenog među nama. Svi smo samo sluge, robovi Boga. I podjednako se svi povinujemo njegovoj volji. Ili bismo trebali. Njegovoj volji koja je obznanjena u njegovoj riječi. Lijepo. Sada kada razumijemo što ćemo i kako ćemo to raditi i sa kojim ciljem, sada se možemo posvetiti stvarnom učenju. Na samom početku učimo kako je Biblija Bogom udahnuta. Kažemo kako je ona nadahnuta, nepogrešiva i vjerna riječ Božja. I razumijete, kada bismo jednostavno ostali na tom, Krešo je rekao da je Biblija Bogom udahnuta, kako je ona nadahnuta, nepogrešiva i vjerna riječ Božja, to bi bilo samo jedan ljudski učitelj je nešto rekao. Ali mi to nećemo ostaviti na tome. Mi ćemo te ideje podržati biblijskim recima, biblijskim riječima. Ne samo zbog toga što smo pronašli zgodne stihove u Bibliji koji na izgled podržavaju ono što govorimo i što učimo, već obrnuto. Ti stihovi su nas, proučavajući ih, doveli do toga da dođemo do određenih zaključaka, do određenih misli i ideje. I onda kada govorimo, kada prenosimo određene misli i ideje, mi zapravo slijedimo te stihove koji su nas odveli tamo, do tih misli. Dakle, ne potvrđujemo naše misli Božjom riječi, nego tim što smo proučavali Božju riječ, time što smo ju primili, prihvatili, time što smo naše misli suobrazili sa Božjom riječi, mi možemo prenositi znanje, prenijeti ga sebi od Boga i prenijeti ga drugim ljudima. Kroz sebe, ali mi smo samo posuda koja prenosi Božju istinu. Pođemo dakle na početku sada u drugu poslanicu Timoteju, gdje nam Pavao kaže 16. stihu 3. poglavlja. Dakle, 2. Timoteju, 3. poglavlje, 16. stih. Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno za poučavanje, za uvjeravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravdi, da svaki čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Što znače ove riječi? Ova misao je velika i sveobuhvatna. Što nam dakle govori? Kaže kako je sve pismo, dakle cijela Biblija, svih 66 knjiga, ona je Bogom nadahnuta. I to nije ljudska misao, to je zapisano po nadahnuću Duha Svetoga. Čovjek je zapisao, ali nisu te misli i te riječi od čovjeka, one su od Boga. Kao što kada ja prenosim učenje, ja vam ne dajem svoje učenje, ja vam prenosim učenje od Boga. I to trebate, to morate. Svaki puta i provjeriti. Jer što mi znamo što taj Krešo može izmisliti i reći? Svaki čovjek je takav. Dakle, provjeravamo što nas naši učitelji uče. I ovdje u 16. stihu kaže kako je sve pismo Bogom nadahnuto. Božje riječi. I korisno za poučavanje. Dakle, možemo koristiti retke, misli, ideje, citate, tekstove iz Biblije, za poučavanje ljudi. Kaže, za uvjeravanje. Ja vam mogu
danijeti mnoge dokaze i reći to vam je zato, to vam je ovako, ja vas uvjeravam, ja vam kažem, i pokušati svojim karakterom, iskustvom, riječitošću vas uvjeriti da je nešto ovako ili onako. Ali Biblija je ta koja uistinu uvjerava. I Biblija nam kaže da je ona ta koja uvjerava. Kada želimo nekoga uvjeriti u Božje riječi, ne trebamo ga uvjeravati svojim argumentima. Podijelimo sa njime Božju riječ. Ona će ga uvjeriti ili ga ništa neće uvjeriti. Kaže, ona je tu za popravljanje. Mi smo pokvareni. Mi smo griješni. Imamo puno mana. Drugi ljudi su isti takvi. Zbog naše vlastite prirode. Griješne prirode koju svi imamo. I zbog toga čitamo i proučavamo Bibliju. Pokušavamo ugraditi je u naš karakter, u našu bit, u naše misli. Pokušavamo ukloniti naše vlastite osobne misli, svoju sebičnost, i zasnovati svoga novoga sebe na tome što nam Biblija govori. Želimo se popraviti. Kaže, za odgajanje u pravdi. U kakvoj pravdi? Odgajanje u ljudskoj pravdi? Odgajanje po propisima i zakona ljudi, čovjeka? Ne, po Božjoj pravdi. Bog je savršen i On želi tu pravdu za nas. I mi trebamo po tome živjeti. Biblija će nas na to dovesti. Ono će nas odgajati u pravdi. U redu, sada znamo što Biblija čini. Nadahnjuje, poučava, uvjerava, popravlja, odgaja. Zašto? A opet ono naše pitanje, zašto, koje nam je tako dragocjeno. Ovaj isti stih nam daje odgovor zašto, sa kojim ciljem, sa kojom svrhom Biblija sve to čini. Kaže da Božji čovjek, dakle da čovjek koji pripada Bogu, bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Možemo li mi biti uistinu savršeni? Jednoga dana, kada nas Gospodin preporodi, kada budemo sa Kristom, da, bit ćemo i savršeni. Dok smo na zemlji, još uvijek imamo našu griješnu prirodu, što ćemo proučavati kasnije. Ali, sada trebamo nastojati, trebamo se truditi. Ne toliko zbog toga što će ta naša djela biti savršena, već da se izvježbamo u njima, da se izvještimo. Da, čineći dobra djela, oblikujemo sebe, da nas Bog oblikuje, u skladu sa njegovom voljom. Spremni za svako dobro djelo. Kako djelo dobro? U čijim očima dobro? U Božjim očima dobro. Bog je pripremio sva djela za nas prije postanka svijeta. On je svemogući, sveznajući Bog. I zbog toga trebamo činiti ta dobra djela koja stavlja On pred nas. Kako ćemo znati što je dobro, koja djela su dobra, koja nisu? Prema ja mislim, moj osjećaj me vode u ovom smjeru? Ne. Prema tome što nam Biblija govori, što nam ona kaže. Počnemo dalje proučiti još neke stihove koji nam objašnjavaju ove ideje. Pođimo u drugu Petrovu poslanicu, u prvo poglavlje, 20. i 21. stih. Tamo stoji: a ovo najprije znajte. Nijedno proroštvo pisma ne smije se tumačiti na svoju ruku. Ovdje ima mnogo misli koje trebamo razumjeti. Dakle, ne samo što nam Biblija donosi Božju volju i sve što trebamo znati o Bogu, ona nam donosi proroštva koja treba tumačiti. Dakle, nije samo da ih trebamo primijeniti, nego ih moramo dobro razumjeti. Moramo ih tumačiti i shvatiti. I na što trebamo obratiti pažnju, zbog čega trebamo biti oprezni? Ne smijemo ih tumačiti na svoju ruku. Dakle, pardon, Biblija nije tu kako bismo ju mi upotrijebili da ona kaže što mi hoćemo. Nego je ona tu, kako bi rekla, ono što Bog hoće, a mi ju ne trebamo, ne smijemo tumačiti na svoj način, na svoju ruku. Koristiti ju kao alat u našim rukama kako bismo postigli ono što mi hoćemo. Njome trebamo postizati ono što Bog hoće. Dakle, to je stvar koju najprije treba znati.
treba se prije svega posvetiti tome da razumijemo kako ćemo koristiti Bibliju. Ne tako što ćemo ju koristiti za svoje ciljeve, nego za Božje ciljeve. Znači, trebamo ju se podvrći, povinovati, a ne koristiti ju kao alat za svoje svrhe. Kaže dalje, jer nikada nije bilo proroštvo navješteno ljudskom voljom. Znači, proroštva, ono što je Božja volja, ono što Bog kaže kako će se, zbog čega i što desiti, to nije bilo pisano u Bibliji ljudskom voljom. Biblija nam kaže kako u Bibliji nisu ljudske misli, u smislu da su to obznanjene ljudske volje. Nekakav Petar je htio nešto reći i onda je on to rekao. Ne, Petar je prenio ono što ga je Bog, Duh Sveti, nadahnuo da kaže. I doslovno to nam kaže. Nikada ni jedno proroštvo nije bilo navješteno ljudskom voljom, nego su potaknuti Duhom Svetim. Govorili Boži ljudi. Dakle, ljudi koji su pripadali Bogu, koji pripadaju Bogu, oni su govorili stvari i zapisali ih u Božoj riječi, ne od sebe, nego zbog toga što ih je na to nadahnuo Bog, Duh Sveti. Velike misli. Pođemo sada u prvu Solunjanima. U prvo poglavlje, tamo ćemo... Ne, drugo poglavlje, to je u drugom. Tamo ćemo u 13. stihu naći sljedeću misao, gdje Pavao Solunjanima kaže, dakle, kršćanima, ljudima u crkvi, kaže, zato zahvaljujemo Bogu bez prestanka što ste vi, primivši od nas propovjedanu Božju riječ, tu riječ primili ne kao ljudsku riječ, nego kao ono što zaista jest, riječ Božju. Ona i djeluje u vama vjernicima. Volim ovakve rečenice u Bibliji, one su toliko bremenite značenjem, one donose toliko misli u kratkom obimu, da je to nevjerojatno. Navodi najprije kako je zahvalan Bogu. Zbog čega? I kako? Bez prestanka zahvalan Bogu. Zahvalan je zbog toga što su oni, Solunjani, primili Božju riječ. Primili su je od Pavla i njegovih suputnika. Oni su primili tu Božju riječ jer su je Pavao i ostali propovijedali. Ali ju nisu primili kao ljudsku riječ. Nisu je primili kao Pavao kaže, nego su je primili kao Bog kaže. Kaže, primili ste ne kao ljudsku riječ, nego kao ono što ona zaista jest. Dakle, po Božoj milosti, Solunjani su primili to što Pavao govori, po Božoj milosti, prepoznajući Božju riječ u tome, kako je Pavao, isto tako samo posuda koja im prenosi nešto što nije od njega. Baš kao što ja u ovom trenutku imam privilegiju, milost Božju, prenijeti drugim ljudima nešto što uopće nije od mene. Nešto što je Bogom nadahnuto. Kaže, kao ono što ona zaista jest riječ Božja. I zbog toga što su je primili kao riječ Božju, a ne riječ ljudsku, ona i djeluje u vama vjernicima. Dakle, Božja riječ djeluje kada ju primjenjujemo, stvarno onako kako je pisana, kada je proučavamo. U njenom pravom smislu, kada proroštva Božje riječi tumačimo u Duhu Svetome, a ne u ljudskim namjerama, onda uistinu to i funkcionira. Djeluje. Ona čini. Završimo današnje učenje u Ivanu, Evanđelju po Ivanu, 17. poglavlje, 17. stih. Dakle, Ivan 17.17 prenosi nam Isusove vlastite riječi. I u tim riječima on u molitvi se obraća Bogu i govori za svoje učenike, moli za svoje učenike. Kaže Ocu, posveti ih u istini, riječ je tvoja istina. Dakle, to je
kruna Isusove molitve da kaže Bogu Ocu kako je njegova volja, Boga Sina, kako je njegova molitva da Kristovi učenici budu posvećeni. Posvećeni u čemu? U istini. Što jest istina? Riječ Božja je istina. Dakle, možemo se pouzdati kada nam Krist to kaže, kako je njegova riječ uistinu istina. Zato je možemo vjerovati. To su Kristove riječi. Pomislite i promislite o ovim današnjim riječima. Prisjetite ih se za vrijeme tihe molitve. Okrenite misli Bogu. Meditirajte o njim. Promišljajte to. Pročitajte ove stihove ponovo. Pokušajte ih razumjeti. Svaki čovjek treba imati svoj odnos s Bogom i razumjeti ga u skladu sa njegovim riječima. Svi trebamo proučavati i čitati njegove riječi. Sljedeći puta ću govoriti o tome kako je Biblija Božje pismeno otkrivenje čovjeku. Veselim se tome. Ostajte čvrsto u Božjoj riječi.